Ako pogledate Molson, to je bila prva kanadska mikropivovara. U Kanadi se moć rijetko najavljuje. Kreće se nečujno, prelazeći s koljena na koljeno i stoljećima oblikujući industrije, gradove i institucije. Ono što je započelo s pivovarama i trgovinom žitom preraslo je u nešto daleko manje uočljivo, pri čemu utjecaj više ne gradi samo gospodarstvo, već tiho usmjerava način na koji moderni svijet razumije samoga sebe. Skrivena arhitektura moći. Kada bi vas pitali da imenujete najmoćnije ljude u Kanadi, većina bi ukazala na izabrane dužnosnike ili korporativne direktore koji dominiraju naslovnicama i javnim raspravama. Ipak, ispod tog vidljivog sloja postoji daleko starija i trajnija struktura, ona koja nije izgrađena na izbornim ciklusima ili kvartalnim prihodima, već na generacijskom kontinuitetu. Te obitelji rijetko djeluju pod svjetlima reflektora, a upravo u tome leži njihova snaga. Kroz desetljeća, a u nekim slučajevima i stoljeća, oni su se utkali u same temelje gospodarstva, oblikujući industrije toliko duboko da njihov utjecaj postaje gotovo neodvojiv od samog sustava. Njihova se imena možda pojavljuju na zgradama, zakladama ili povijesnim tvrtkama, no stvarni razmjeri njihova dosega često su daleko složeniji i mnogo manje vidljivi. Ono što ove dinastije čini drugačijima nije samo bogatstvo, već vrijeme. Za razliku od suvremenih poduzetnika čiji usponi i padovi stanu u jedan životni vijek, ove obitelji razmišljaju u generacijama. Odluke se ne donose radi trenutne dobiti, već radi dugoročnog pozicioniranja, čime se osigurava da se kontrola ne samo očuva, već i proširi. Tako nastaje svojevrsna tiha arhitektura moći, ona koja se ne oslanja na vidljivost kako bi zadržala utjecaj. Umjesto toga, ona djeluje kroz vlasništvo, mreže i nasljeđe, tvoreći sustav koji nastavlja oblikovati kanadski gospodarski i kulturni krajolik dugo nakon što su njegovi izvorni graditelji nestali. A kako bismo razumjeli način na koji je taj sustav izgrađen, moramo se vratiti tamo gdje je sve počelo. U industrije koje su bile sve samo ne nevidljive. Izgradnja carstava iz temelja. Puno prije nego što su ove obitelji postale simboli tihe moći, njihova su se bogatstva gradila u industrijama koje su bile opipljive, fizičke i koje je bilo nemoguće zanemariti. To nisu bila apstraktna ulaganja ni daleki financijski sustavi, već poslovi ukorijenjeni u svakodnevicu gdje je uspjeh ovisio o proizvodnji nečeg stvarnog, učinkovitom transportu i neumoljivom širenju. Krajem 18. stoljeća, kada je John Molson osnovao svoju pivovaru uz rijeku St. Lawrence, nije samo prodavao pivo. Pozicionirao se u samo središte rastućeg kolonijalnog gospodarstva. Rijeke su tada bile prometnice tog doba, a kombiniranjem pivarstva s prijevozom i infrastrukturom, Molson je stvorio mrežu koja se protezala daleko izvan okvira jednog proizvoda. Njegov uspjeh nije bio slučajan, već rezultat razumijevanja povezanosti industrija i načina na koji kontrola nad jednom granom može ojačati drugu. Sličan se obrazac pojavio generacijama kasnije kod obitelji poput Saputo i McCain, koje su svoja bogatstva izgradile u proizvodnji hrane. Te su industrije bile izravno vezane uz svakodnevnu potrošnju, pri čemu su dosljednost i razmjer bili važniji od same inovacije. Fokusirajući se na kvalitetu, distribuciju i strateško širenje, pretvorili su jednostavne proizvode poput sira i smrznutog krumpira u globalnu robu. Ove priče ne povezuje sama industrija, već način razmišljanja koji stoji iza njih. Svaka je obitelj shvaćala da izgradnja bogatstva zahtijeva više od uspješnog proizvoda. Bila je potrebna kontrola nad opskrbnim lancima, pristup tržištima i sposobnost širenja bez gubitka stabilnosti. Kako su ti poslovi rasli, nisu ostali ograničeni na svoje izvorne sektore. Umjesto toga, postali su platforme za nešto mnogo veće, pripremajući teren za novu fazu širenja u kojoj će se kontrola protezati daleko izvan jedne industrije, obuhvaćajući čitave ekonomske sustave. Širenje, kontrola i tiha dominacija. Kako su ovi rani poslovi sazrijevali, rast više nije bio samo stvar veće proizvodnje, već veće kontrole. Taj je pomak isprva bio suptilan, no on će definirati iduću fazu ovih dinastija. Umjesto nadmetanja unutar industrija, počeli su sami oblikovati te iste industrije. Obitelji poput Richardsonovih rano su shvatile ovaj prijelaz. Ono što je započelo kao mala trgovina žitaricama, postupno se proširilo u mrežu koja je nadzirala skladištenje, prijevoz i distribuciju diljem kanadskih prerija.
Žito nije bilo tek obična roba, bilo je okosnica nacije u usponu. Pozicionirajući se u svakoj fazi njegova kretanja, obitelj je osigurala da se njihov utjecaj proširi daleko izvan pojedinačne transakcije. S vremenom je to stvorilo sustav u kojem je sudjelovanje na tržištu često značilo prolazak kroz strukture koje su već kontrolirali. Još agresivnija inačica ove strategije pojavila se kod obitelji Irving u Atlantskoj Kanadi. Njihov pristup nije bio puko širenje, već integracija takvih razmjera da je preoblikovala cijela regionalna gospodarstva. Posjedujući rafinerije, transportne mreže, brodogradilišta i šumarske pogone, stvorili su zatvoreni krug u kojem je svaki dio poslovanja podupirao onaj drugi. Ovakva vertikalna integracija smanjila je ovisnost o vanjskim sustavima i omogućila im razinu autonomije s kojom se rijetko koja tvrtka mogla mjeriti. Ono što ovu fazu čini tako važnom jest činjenica da je moć, kako je jačala, postajala sve manje vidljiva. Kontrola više nije bila vezana uz jedan proizvod ili brend, već uz sustave koji su te proizvode uopće omogućili. Jednom kada su ti sustavi bili uspostavljeni, utjecaj je mogao djelovati tiho, oblikujući ishode bez potrebe za privlačenjem pozornosti. No čak ni najpažljivije građani sustavi nisu imuni na promjene, a za neke bi obitelji iduće poglavlje otkrilo koliko ta carstva zapravo mogu postati krhka. Krhkost dinastija. Unatoč svim njihovim razmjerima i utjecaju, tim carstvima opstanak nikada nije bio zajamčen. Iste sile koje su im omogućile uspon, promjenjiva tržišta, nove tehnologije i drukčije navike potrošača, mogle su ih jednako lako potkopati ako se ne bi prilagodili u pravom trenutku. Obitelj Morgan nudi jedan od najočitijih primjera te prekretnice. Njihove su robne kuće nekoć definirale kanadsku maloprodaju, postavljajući standarde luksuza i razmjera koji su generacijama oblikovali način kupovine. Ipak, do sredine 20. stoljeća, trgovački se krajolik mijenjao brže nego što su ga mogli kontrolirati. Konkurencija se zaoštrila, očekivanja kupaca su se promijenila, a odluka o prodaji tvrtki Hudson's Bay označila je kraj njihova izravnog utjecaja na industriju koju su pomogli stvoriti. Još se dramatičniji preokret dogodio s obitelji Bronfman. Njihova tvrtka, Seagram, prerasla je u globalnu silu izgrađenu na desetljećima pažljivog širenja i pravodobnih odluka, osobito tijekom prohibicije. No, kada je treća generacija taj imetak preusmjerila u industriju zabave, ishod je pokazao koliko se brzo čak i najutvrđenija carstva mogu urušiti. Iskorak prema Hollywoodu bio je ambiciozan, ali je razotkrio rizike prevelikog udaljavanja od temelja na kojima je to bogatstvo izvorno nastalo. Ove priče ne razotkrivaju neuspjeh, već ranjivost. Bogatstvo građeno generacijama može opstati, ali samo ako se razvija u skladu sa svijetom koji ga okružuje. A za obitelji koje su se uspješno prilagodile, sljedeća faza moći izašla je iz okvira samog poslovanja, u nešto daleko utjecajnije i znatno manje vidljivo. Moć izvan poslovanja, politika i utjecaj. Kako su ove dinastije sazrijevale, njihov se utjecaj počeo širiti izvan tržišta i industrija, prelazeći u sferu u kojoj odluke oblikuju čitave nacije. Bogatstvo samo po sebi moglo je graditi kompanije, ali su odnosi mogli oblikovati politiku, a s vremenom su neke obitelji naučile kako istovremeno djelovati u oba svijeta. Obitelj Desmarais taj zaokret predstavlja jasnije od gotovo bilo koga drugoga. Putem kontrole nad Power Corporation of Canada izgradili su financijsko carstvo utemeljeno na osiguranju, investicijama i dugoročnim udjelima. No, njihova stvarna prednost nije bila samo ekonomski razmjer, već blizina samoj vlasti. Tijekom desetljeća, obitelj je razvila bliske odnose s nekima od najutjecajnijih kanadskih političkih vođa, uključujući premijere koji su oblikovali suvremeni smjer zemlje. Te veze nisu bile stvar javne vidljivosti ili političkih ambicija u tradicionalnom smislu. Umjesto toga, stvorile su mrežu utjecaja koja je djelovala tiho, gdje su razgovori, savjeti i zajednički interesi mogli usmjeravati odluke bez pojavljivanja na glasačkom listiću. Takva vrsta pristupa se ne oglašava, a ipak može oblikovati politiku, regulativu i ekonomske prioritete na načine koji se osjete daleko izvan bilo koje pojedinačne tvrtke. Ono što ovaj stupanj utjecaja čini toliko učinkovitim jest upravo njegova suptilnost. To se ne oslanja na kontrolu u očitom smislu, već na usklađenost u kojoj se poslovni interesi i politički smjer s vremenom prožimaju. I koliko god je ovaj spoj bogatstva i utjecaja postao moćan, jedna još značajnija preobrazba već se počela nazirati. Ona koja će iz temelja redefinirati samo značenje kontrole u suvremenom svijetu. Moderni zaokret od industrije do informacija. Početkom 21. stoljeća priroda moći počela se mijenjati na manje vidljiv, ali znatno dalekosežniji način.
posjedovanje tvornica, zemljišta ili čak čitavih opskrbnih lanaca i dalje je bilo važno. No ispod površine se rađalo nešto utjecajnije, kontrola nad samim informacijama. Nijedna obitelj ne ilustrira ovu preobrazbu jasnije od Thompsonovih. Ono što je započelo kao tradicionalno medijsko carstvo izgrađeno na novinama, postupno je preraslo u nešto sasvim drugo. Pod vodstvom Kennetha Thompsona obitelj je napravila odlučan odmak od tiska, prepoznavši da budućnost utjecaja neće ležati u naslovima, već u podacima iza njih. Ovaj je zaokret postao neporeciv 2008. godine, kada je Thomson Corporation kupio Reuters, stvorivši današnji Thomson Reuters. Na prvi se pogled činilo kao još jedno širenje u medijskom sektoru, no u stvarnosti je to značilo dublju stratešku prekretnicu. Tvrtka se počela manje fokusirati na objavljivanje vijesti za širu javnost, a više na pružanje specijaliziranih informacija stručnjacima, uključujući odvjetnike, financijske analitičare, korporacije i vlade. Danas većina njezinih prihoda dolazi od usluga temeljenih na pretplati, gdje klijenti plaćaju pristup ključnim pravnim, poreznim i financijskim podacima, koji služe kao osnova za donošenje odluka u stvarnom svijetu. To znači da se utjecaj obitelji više ne ostvaruje putem onoga što ljudi čitaju, već kroz sustave na koje se stručnjaci oslanjaju kako bi tumačili svijet oko sebe. To je tiši oblik moći, ali onaj koji seže dublje. Umjesto da izravno oblikuje javno mnijenje, ona oblikuje okvire unutar kojih se donose odluke. A u svijetu koji sve više pokreću podaci, takva kontrola ne prati samo gospodarstvo, već ga pomaže i definirati. Svakodnevno carstvo. No, najvažnije od svega nije to koliko je ta moć postala vidljiva. Ključno je koliko malo ona danas ovisi o ljudima koji su je izgradili, jer s vremenom ove dinastije nisu samo proširile svoj utjecaj, one su izmijenile samu njegovu narav. Kontrola više nije bila nešto što se moralo neprestano provoditi. Umjesto toga, ugrađena je u sustave koji nastavljaju raditi, tiho i dosljedno oblikujući ishode, često bez izravnog nadzora. Taj je pomak suptilan, ali mijenja sve. Moć se više ne definira isključivo vlasništvom, niti pojedincima čija su imena nekada predstavljala čitave industrije. Ona se sada kreće kroz strukture koje usmjeravaju protok informacija, raspodjelu dobara i donošenje odluka na svim razinama društva. I jednom kada se ti sustavi uspostave, više ih ne treba usmjeravati u tradicionalnom smislu. Oni jednostavno nastavljaju, što stvara drugačiju vrstu stvarnosti. Stvarnost u kojoj moć nije nešto u što gledate ili na što možete lako pokazati prstom. To je nešto unutar čega postojite. Većina ljudi to nikada neće primijetiti. Svakodnevno će se kretati kroz te sustave, kupovati, raditi i birati, a da nikada ne vide okvir koji te izbore oblikuje. Jer konačni preobražaj moći nije bio samo u tome da postane nevidljiva, postala je automatska.